Zato sve vas koji ovdje čekate za pretragu, molimo vas da nakon završene pretrage pođete s druge strane i da kod naših studenata iz udruge STEP naučite kako spasiti ljudski život u slučaju iznenadne srčane smrti. U Hrvatskoj svakog dana, 20 i svakog sata, jedna osoba umire od iznenadnog srčanog zastoja, znači to su 24 osobe dnevno i 9000 osoba godišnje, a Zaklada Hrvatske kuće srca u suradnji sa udrugom STEP već 9 godina provodi edukativnu akciju življenja u kojoj građane lajke uči kako napraviti postupak kardiopulmonalne reanimacije. Evo danas ovdje na trgu Bana Jelačića zaista imamo raznih uzrasta i onih mlađih i onih starijih. Kada je pravo vrijeme za početi raditi određene pretrage i paziti na zdravlje srca? Za prevenciju, treba započeti od najranijih dana, malim koracima u svom domu možemo svu djecu naučiti preventivnom ponašanju, prije svega kad je u pitanju tjelesna aktivnost, kad je u pitanju prehrana, kad je u pitanju zdrav život i zapravo usvajanje zdravih životnih navika. Ovdje smo danas na naše najmlađe u suradnji sa Gradskim društvom Crvenog križa organizirali dječji kutak. Da bi mi uopće napravili prvu pomoć, znači odmah nazvati hitnu pomoć, da 1994 reci gdje se nalazimo, što se dogodilo, da je osoba bez svijesti ne diže, to nam je najbitnija informacija koju moramo reći. I da ćemo započeti postupak reanimacije, pitati da li je u blizini AVD uređaj, to je ovaj ovdje, doćemo malo kasnije. Ok, onda krećemo sa samim postupkom reanimacije, znači ispočujete u blizini prsta. Ovaj dio postavimo na sredinu prsta kostnice. Nagnemo se naprijed i radimo poldu sa svjećeš. E pa to je ok, znači